Evo nam Slavić. Evo ga. Evo. Mi posudite malo brašna? Naravno. A, možemo? Da. Bravo. Evo ga, odradio sam. Kad izvodite seču, ne otvarajte i ne brojite, biti će biti jedan sislić, da mi ne vidimo, neće biti priznat. Kako je vedela dole? A kako je će pušti? Kad izvodite seču, ne otvarajte i ne brojite, biti će... Možda ima nešto. A opet ovo ima. I rukom drži nešto je, jebi ga. A nisam siguran. Evo ga. Ima je bar 20. Čekaj! Može. Može, umori. Hvala Juki, Antoni, Jukinoj jami i komarcima. Hvala DVD-u. Ko je kriv za to? I ona. I ona. I pobjednici 7. svjetskog prvenstva u lovu ciplo na teću su Svaku Toko Koko Toko sa 52 cipla! Bravo! Eto, hvala još jedan put svim natjecateljima.